jednom prilikom ovdje na istom mjestu naš današnji sugovornik, gospodin Vlado Marušić, ujedno tajnik udruge Zaboravljeni branitelji, dao je intervju za portal Dnevno BA. Danas povod jučerašnji sastanak između čelnih ljudi ove udruge s federalnim ministrom branitelja, gospodinom Zukanom Helezom, i naravno tim povodom se nalazimo u društvu gospodina Marušića, koji će nam iz prve ruke, ono što se kaže, dati informacije s tog sastanka, jer evo koliko smo upoznati tijekom jučerašnjeg i današnjeg dana, još nikakva informacija nije izišla u eter. Pa gospodine Marušić, ukratko, što je to bilo jučer na sastanku u Sarajevu? Prema dogovoru sa federalnim ministarstvom, jučer smo imali sastanak u ministarstvu za pitanje branitelja i vida domovinskog rata u Sarajevu sa gospodinom Zukanom Helezom, koji nas je sa svojim pomoćnikom za kadrovska pitanja saslušao. I mi smo ga pitali otvorenih karata dokle je došla primjena našeg zakona, prijedloga koji sam ja napravio o zaboravljenim braniteljima, dakle vezano za taj zakon. On je nama je prvo rekao sljedeće. Znači, vi morate mene ovdje reći kako mislite napraviti financijsku konstrukciju toga plaćanja po tom zakonu, s obzirom da u vojnoj evidenciji Federacije Bosne i Hercegovine ima 585.000 pripadnika oružanih snaga. Od toga je 120.000 korisnika prava ratnih vojnih invalida, povoljnih mirovina, udovica obitelji poginulih branitelja i dobitnika ratnih priznanja. Kad se oduzme 585, dobije se cifra od 465.000. On je nama rekao da se njima dadne po 144 minimalno marke, to je praktično ispada silan novac. Kako mislite nam maknuti sredstvo? Mi smo odmah se usprotivili i rekli, nije stvarna cifra 465.000 pripadnika oružanih snaga, kom to pravo pripada, ali on je nam rekao, ja ih imam u vojnoj evidenciji, bilo kojega da ja diskriminiram od tih 465.000, ja ću izgubiti na sudu. Onda smo mi rekli, mi moramo se dogovoriti kako ćemo platiti ljude, a isto tako raditi na sustavu da od tih 465 dođe se do realne cifre branitelja, oko 185.000, procjene su naše da postoji nezbrinutih branitelja, oko 185.000. I u tom smislu smo dogovorili sastanak za 15 dana gdje će naši predstavnici od 5 ljudi otići u Sarajevo i pokušati naći način modaliteta da taj zakon prođe. On kaže u ovom obujmu kako ste vi planirali 6 maraka mjesec dana ratovanja, to su ogromna sredstva, ja ne mogu s tim prijedlogom izaći na vladu, smijat će mi se ljudi. E onda smo rekli napravit ćemo jednu radnu skupinu i za 15 dana opet u Sarajevu da nađemo način kako ćemo mi platiti zaboravljene branitelje. Među tih 465 nalazimo se i mi koji nismo stvarali nikakva prava, iako među tih 465 ima dobra cifra koji nemaju nikakve veze sa 465.000 nezbrinutih branitelja. Dobro, kad ste spomenuli već tu cifru, te brojke, kako sami kažete, 185.000, vi smatrate da je toliko 185.000 procjena u realnim okvirima. Možete nam sad precizirati koliko se tog broja odnosi na hrvatsku, koliko na bošnjačku komponentu, odnosno, ajmo ovako, na HVO i pripadnike armije BiH. Ovako, ti podaci, da se odmah, uvijek su dvojbe oko tih podataka. Kad smo mi razgovarali sa predsjednikom Skupštine Županije Zapadnog Hercegovačke, on je nama sljedeće rekao, 500 miliona je proračun federalni, miliona maraka. Od 500 miliona, 88% ide pripadnicima armije BiH, a 12% pripadnicima HVO-a. Ja ga držim za riječ. Po ovom zakonu, jučer baš nismo spomenuli jednu riječ koliko je od 185.000 pripadnika HVO-a, koliko njih. Ali ako je ta procjena, odnosno rečenica od ministra, od ovoga Mišetića, predsjednika Skupštine ŽZH, točna, znači lako je naći koliko bi toga bilo. Međutim, sad za 15 dana možemo točno utvrditi koliko je od te cifre pripadnika HVO-a, koliko armije njih. To ćemo utvrditi. Dobro, je li na jučerašnjem sastanku eventualno bilo govora o neisplaćivanju ovih posljednjih invalidnina za Županiju Zapadno-Hercegovačku, zašto je stopirano tih oko 5.000 invalidnina? Da se odmah razumijem, povod današnje sastanku je to možda i glavni razlog što sam ja tražio za intervju. Ja prije nego što otišao u Sarajevo, imao sam niz razgovora sa svojim prijateljima koji su uspjeli ostvariti ratnu vojnu invalidnost i koji dobijaju ratnu invalidnost. Ja je nisam dobio, ali sam imao moralnu obvezu pitati gospodina ministra da otvoreno kaže zašto je blokirao 5.000 invalidnina. Ja sam ga nakon što je sastanak završao, pitao, imam svjedoke za to. I pogledat ću svakom u oči što je rečeno. Što je blokirano 5.000 invalidnina. On je rekao sljedeće.
invalidnine sam blokirao zato što su zakovani uredi obrana u ove četiri općine. Onog trenutka kad se uredi otvore, ja ću pustiti za 15 dana sve četiri invalidnine koje su blokirane. Na tom sam ga ja upitao, vi sigurno znate ko je zakovao urede. Kaže, ja imam sve informacije. Kaže, što ste poduzeli po tom pitanju da se otkriju uredi? Gdje je on isto napomenuo da su uredi obrane pod ingerencijom Ministarstva branitelja Federacije Bosne i Hercegovine, ne općinske, ne županijske, već federalne razine. On je rekao, ko može federalne institucije zakovati i blokirati? Ja sam rekao, na to znači, što ste poduzeli? On rekao, ja sam kontaktirao komesara u MUP-u Zorana Galića, koji je meni rekao, ministar, ja ću postarati da to se vidi i da se to riješi, to pitanje. Zoran Galić me je nakon nekog dana zvao i rekao je da je stvar u tužiteljstvu vezano za kaznene prijave protiv odgovornih osoba u ŽZH. Međutim, županijski tužitelj mi je rekao da je nemoćan jer udruge proistekle iz Domovinskog rata na ovom prostoru ne daju otpečatiti, odvaliti te urede. Isto tako je rekao da je više puta kontaktirao gospodina ministra Begića iz ŽZH i molio ga je pismenim i usmenim putem da dadne dva najžešća Hrvata, najžešća, u revizorski tim koji će činiti dva Hrvata, dva muslimana, da se revizija zaživi, da se to uradi. Ni to mu nije udovoljeno, ni to nije odgovoreno. Isto tako je rekao pečati od tih ureda ministarstva obrane, od ureda obrane ti pečati iz ove četiri općine nalaze se kod mene, ja i ne mogu dati odgovornim ljudima koji vode te urede da pečate kućima, je to neozbiljno. Ja želim da ti ljudi rade u tim uredima i da pečate te potvrde okolnosti sadavanja i tako dalje. I znači, onog trenutka kad se uredi otpečate, ja puštam invalidnine. Ako ljudi ne vjeruju, ja sam spreman za svakom osobom koja sluša intervju, koja će slušati, zovniti ministra, neka ga on zovne, pridam on i ovo isto rekne. A ko je zapečati urede, ja s tim apsolutno nema ništa, niti zna, niti imam pojma. Uglavnom je rekao da sve zna, sve ima informacije koje mi ja nisam da, to mene interesira. Uglavnom, pustit će invalidnine onog trenutka kad se uredi otpečate da počnu normalno raditi. I to nek znaju pripadnici HVO-a, u ove četiri općine koje ne dobijaju 4 mjeseca invalidnine. Kakav je u konačnici epilog očekujete, jer evo sad čujemo jedan novi termin, najžešći Hrvati, odnosno dvojicu najžešćih Hrvata, navodno, kako kažete, jesu. Gospodin Helez je rekao gospodinu Mladenu Begiću, županijskom ministru braniteljske populacije ovdje u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, kako ćemo naći dva najžešća Hrvata? Ovako, ako je ovlast županijskog ministra za pitanje branitelja da pomogne pri stvaranju ti i formiranju ti revizorskih timova, to bi bila njegova ingerencija da dadne sukladno zakonu revizorskih timova, a zna se ko može biti član revizorskog tima, zna se po zakonu koje uvjete mora ispunjavati. Ne može biti neka trajnica, neki teđi četi, a ja vam moram napomenuti da sam ja ovu problematiku proučio pomno, prije nego smo išli u Sarajevo vezano, što je se dogodilo sa blokadom tih invalidnina i tako dalje. Ovi naši spočitavaju sljedeće ministru Helezu, kako se ne pridržava odluke Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, gdje su poništene odluke o revizorskim timovima. Kako je on nezakonito poništio koordinacijski tim koji je glavni tim vezan za te koordinacije? Kako nisu pojedini pripadnici HVO-a dobili svoja prava po pravomoćnim sudskim presudama sa Županijskog suda? Kako nisu pojedini pripadnici HVO-a saslušavani u postupcima za ostvarivanje svojih ratnih vojnih invalida i prava svojih? Znači, sve su oni to njemu spočitavali, ali on je nama rekao, ja sam voljan za sve razgovore, rekao sam vam ministru branitelja županije, zvao i pismeno i usmeno razgovarao da se formiraju konačno revizorski timovi, znači dva Hrvata, dva muslimana, ali mi nije dovoljeno, nije mi odgovarano. Ako laže on, laže mi ja, a ja za ovo što govorim ima svjedoke, 5-6 ljudi u uredu koji su samo koji će to posvjedočiti i ovdje sam pri crkvom i nema smisla lagati. Pa ćete navesti imena tih? Pa bio je Drago Grba, samo predsjednik udruge, bio je gospodin Franjo Krstić, bio je njegov pomoćnik, bio je predstavnik za borbeni branitelj Mostara, Husein Pejović, svi su tu bili i tako dalje. I dalje na koncu sam ja ministra zamolio sljedeće. S obzirom da ovo ne ostane prazna riječ, što smo mi govorili, da li se vi slažete da vi meni date napismeno zašto ste blokirali 5000 ljudi i zašto im ne date? Kaže, on trenutno nemam kod sebe taj papir, ali kaže, vi se meni slobodno pismeno obratite. I da smo ostali u dogovoru da ću ja ispred udruge za borbeni branitelj Široki Brijeg u dogovoru sa svojim predsjednikom
iz Posuša, s podružnicom branitelja zaboravljeni, iz Gruda, iz Ljušog, napraviti jedan zajednički dopis i njemu uputiti da se on pismeno očituje zašto je blokirao, zbog koga je blokirao i kada će odblokirati. I on će to pismeno dostaviti nama i mi ćemo to podastrijeti javnosti i sredstvima da ljudi znaju zašto su blokirane i ko je za to odgovoran. A mi nismo. Iako, moram vam reći, mi zaboravljeni branitelji spadamo u skupinu koju nemamo nikakvih prava, ni ratni vojni invalidnosti, ni niti imamo povoljne mirovine, ni zapovjedne dužnosti, ni odličja, nemamo ništa. Osjećamo neku obvezu, bar ja, da sam njega upitao, jer mene ljudi svakodnevno pitaju, ja imam kredit, ja imam obitelj, te 234 marke u prosjeku njima znače mnogo. Meni neki govore, pa što si ti za njih boriš kad ti o tog nemaš ništa. Ja sam rekao, ja imam neku moralnu obvezu da ljudima to pomogne. Iako nas niko još nije podržao, ni spomenuo u nekim našim pravima, ali mi se borimo kako znamo i umijemo. Evo, možete nam na kraju ovog razgovora reći koliko udruga zaboravljenih branitelja trenutno broji članova sveukupno, a isto tako na županijskoj razini? Imam te podatke, znači gruba procjena je negdje da ima na području Federacije Bosne i Hercegovine 13.000 članova. Nama se masovno priključuju ljudi jer su svi shvatili da taj zakon se pravi za sve pripadnike oružanih snaga Federacije, a ja svima sam rekao da pripadnici oružanih snaga Federacije Bosne i Hercegovine koji su utvrđeni po zakonu čine pripadnici MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, Herceg Bosne MUP-a, pripadnici HVO-a, pripadnici armije BiH, pripadnici HOS-a, pripadnici postrojbi Fikreta Abdića i Savinjske krajine. Znači 13.000 ljudi je osjetilo da mogu putem tog zakona ostvariti neka prava. Ta, mi smo predložili 6 maraka, nije se zna rata, iako je to teško ostvario, ali mi se borimo za to. A na području županije naše gruba procjena je oko 2.500 nezbrinutih branitelja koji nisu ostvarili nikakva prava posle učešća u ratu i nigdje nismo dobili praktično ni ureda, ni financijsku pomoć, ni smo ušli u proračun, nigdje, a 15 podružnica u Bosni i Hercegovini, mahom sve hrvatske općine tipa Kiseljaka, Livna, Stoca, Mostara, ove sve općine Zapadne Hercegovine, znači praktično sve su to podružnice hrvatskog naroda, nigdje nismo prošli proračun, ali hvala Bogu, ja se nadam da će ljudi prepoznati naše namjere. A ono je osnovno, nemamo šta se bojati i nemamo šta muljati, nemamo šta lagati. Svakom ćemo pogledati u oči. Imaćemo sednu emisiju u Mostaru, otvoreni radio, logični radio, kako se zove, gdje smo također pozvali predstavnike drugih udruga i vlasti da dođu, da nam se pridruže, da mi slobodno isto ovako govorimo ovih stvari. I nekoliko smo puta gostovali na radio postajama, uvijek smo pozivali predstavnice aktualne vlasti i predstavnike drugih udruga proistekli iz Domovinskog rata, niko nikada nije došao. E, neka oni to odgovore ljudima zašto ne dolaze. A mi dolazimo bilo gdje da nas pozovu, jer nemamo ništa. Evo još jedno pitanje, što mislite, hoćete li vi, zaboravljeni branitelji, prije ostvariti svoja prava za koja se borite ili će ih izgubiti ovi koji danas i zadnjih godina imaju, a na jedan nezaslužen način su ih ostvarili? Ovako, znači, mi u prvom redu borimo se za ostvarivanje svojih prava i svima su ljudima rekli, federacija trpi ogromne financijske izdatke na račun silnih civilnih i ratnih udruga. Toga je sila. Mostar grad ima, čini za 39 udruga proisteklih iz Domovinskog rata. To je ogroman teret na proračunu. Mi smo aplicirali na proračun iz razloga samo da možemo opstati. Međutim, krajnji cilj ove udruge je da se ona ugasi. Da se ugasi kad se nama usvoji zakon o braniteljskom dodatku i zdravstvenoj zaštiti. To je naš cilj, nek to ljudi pripoznaju. E sad, znači, borimo se za sebe, a druge udruge ne napadamo. Šta su one stvarili, koliko su one stvarili, znaju oni i znaju predstavnici općinskih i županijskih vlasti. Nas oni apsolutno ne interesiraju. Borimo se za svoja prava. E sad, što se tiče ovih ljudi koji gube i koja će izgubiti svoja prava, ja se zalažem za potpuno jedan drugi koncept. Da se paralelno na području koje kontroliraju Hrvati, području Hrvatske komponente HVO-a, uradi temeljita i zakonita revizija. Paralelno da se uradi zakonita i temeljita revizija u pripadnicima armije Bosne i Hercegovine. Međutim, sve težnje idu ka tome da su zajednički revizorski timovi. Ja svoje mišljenje imam o tom, ja smatram da bolje je bilo, ali da se temeljita od časnih poštenih ljudi koji će pisati izjavu kod notara, uradi temeljita revizija nad pripadnicima HVO-a i nad pripadnicima armije BiH. Jer svi znamo da postoje ljudi koji su upali po bilo koji osnovi. Nek se oni pogledaju u oči, a ja osobno smatram čovjek koji je bio u ratu svo vrijeme, on je ratni vojni invalid 20% i s time se slažu svi neuropsihijatri s područja bivše Jugoslavije i svijeta. Znači, koji je bio puno učešće ratu, on je 20% RVI, a ne manje od 20%.
Ništa, gospodine Marušiću, još jednom vam hvala i puno sreće u vašoj daljnoj borbi, idemo tako reći, ka gašenju udruge zaboravljenih branitelja. Tako je, to bi nam bio krajnji cilj. Hvala vam.